Primorsko-goranska županija pomoći će svima koji će snositi posljedice požara u Pilani u Mrkoplju. Poruka je to zaposlenima u Pilani koji su u požaru ostali bez svog radnog mjesta. Moramo zbilja izraziti žaljenje sa ovim što se jučer dogodilo u Mrkoplju sa Pilanom. Vjerujem da je to jedan zbilja veliki udarac jednoj tako maloj općini i svim zaposlenicima i vjerujem da će se naći najbolji način da se to prebrodi. Žaljenje zbog tragedije izrazio je zamjenik župana. Tragedijom koja se dogodila u općini Mrkopalj, iako nitko nije stradao i to je najbitnije, velika je materijalna šteta i ono što je i napomenuo načelnik tijekom jučerašnjeg dana, dobar dio obitelji sa područja Mrkoplja je ostalo bez zapravo radnog mjesta. Mamula je dodao kako je županija u kontaktu s načelnikom općine Mrkopalj. Mi smo se čuli sa načelnikom, sutra će, s obzirom da se danas vrše očevidi intenzivno, sutra će i kolega Brauca suradnicima posjetiti samu lokaciju i vidit ćemo zapravo odmah u razgovoru sa nadležnima i sa onima koji su tu da pomognu, kako se možemo uključiti u pomoć i općini i naravno svima onima koji su oštećeni. Mamula je pohvalio brzu intervenciju goranskih vatrogasaca. Pozivu u pomoć odazvale su se sve vatrogasne postaje iz Gorskog Kotara. U gašenju je tako sudjelovao 51 vatrogasac i 14 vozila. Radi se o Pilani, radi se o takvom materijalu koji je kada je planuo, nije trebalo, evo po riječima načelnika, pola sata do sat vremena da sve skupa izgori. Požar je jutros tek u potpunosti ugašen u 6:30, čini mi se, ujutro. Eto, to su informacije koje imamo, a za sve dalje ćete biti, pretpostavljamo, obaviješteni.